Bila je prava hereza kad je pred 2 desetljeća Alfa Romeo počela mijenjati znane i efikasne benzince s dizelskim motorima. 10 godina kasnije i Honda je učinila isto, izazavši bujicu nezadovoljstva kod hondista. Porsche je u međuvremenu počeo raditi terence i SUV-ove, jednako kao i brojni drugi specijalisti za sportive, a i limuzine. Svi su počeli raditi sve kad je i Mercedes odlučio piliti naopako. Ne samo da su počeli raditi male aute, odlučili su i pogon im staviti sprijeda. Punih je 10 godina trebalo još BMW-u da napravi isto. Započeli su s istim receptom pred 4 godine i to na Active Toureru, onom automobilu s prednjim pogonom kojeg je dizajnirao naš Domagoj Đukec. Sad slijedi i prava lavina malih dragulja iz Minhena koji imaju pogon sprijeda. I zašto se onda čuditi što je Alfa napravila Stelvio, a Jaguar F-Pace? Dva su to ozbiljna upmarket SUV automobila koji izazivaju itekakav pozor. Je li vrijeme za aristokratske crossovere? Ma sasvim sigurno da imaju prođu. Naravno, kod onih koji si tako nešto mogu i priuštiti. Sve je na F-Pace-u savršeno, od izrade, kvalitete ugradbenih materijala, V8 turbo dizelaša od 180 konja s odličnim momentom, 8-stupanjske automatske mjenjačke kutije. I tko zna što bi mislio danas Jaguar utemeljiti Sir William Lyons da je kojim slučajem živ. Njegova ideja nisu bili terenci, nisu bili crossoveri i SUV-ovi, već prestižne sportske limuzine za koje znaju samo oni koji su istinski ljubitelji pravih sportiva. Kako bi reagirao da mu kažete da su u tom autu ne leži kao u bolidu, već sjedi kao u autobusu? Nezaboravni E-Type, XK obilježili su jednu sasvim drugu filozofiju. Kako sada stvari stoje, sve izvjesnije je da će se pričati i o nasljednicima Sir William Lyonsa. Jan Koolman, čuveni engleski dizajner, učinio je pak sve da se Jaguarov SUV ipak pošteno razlikuje od konkurenata. Da osim zaštitne maske i divlje mačke kao simbola ovoga automobila i mnoge druge stvari daju povezati sa njegovom prošlošću. Pedanterija, učinkovitost, vozne osobine, sve to je još uvijek na cijene u Jaguaru, iako se ne moraju postidjeti ni svega onoga što danas prodaje automobile, od infotainmenta do aktivnih sigurnosnih sklopova. Zanimljivi su ti indici koji su kreativnim Englezima dopustili da se igraju sa autom, sa idejama, tehnološkim dosezima, ali ne i sa novcima. Jaguar je u njihovom vlasništvu i bez obzira koliko je to bilo odbojno engleskim puritancima, pokazalo se dobitnom kombinacijom. Prepoznali su kako je to najbrže rastući segment i kako će se broj takvih vozila u sljedećih 5 godina sasvim sigurno i udvostručiti. F-Pace je impresivan. Naslađen je na kotače od 22 cola s dužinom od 473 cm, ugurao se točno negdje između Porsche Macana i Cayena. Hoće li i njemu ići tako dobro?